Biti slobodan. Što to znači? Ne pripadati nikome i ničemu. Preuzeti potpunu odgovornost za svoj život. Biti prazan od iluzija. Osvijestiti nesvjesno. Ovako nekako stabilni stoje moji ideali slobode. Grammy, Oscar, Emmy, Nobel, Porin, Kiklop, Zlatni, ovaj i onaj postaju ništa doli šik imena u mom pejzažu. Eksterna verifikacija doživjela je maksimalnu demontažu, ne nosi više onako paklenu kilažu i ne penje se sa mnom već neko vrijeme na binu života. Slobodna od želje da mi se vidi i prepozna, od htjenja za pljeskom i Bog zna kakvim sve ordenjem, ne patim za brojanjem osvojenih titula ni mjesta, ne tankira me gungula oko uspjeha što ih postigoh. Pobjegoh od žudnje za počasnim doktoratom, od preokupacije da fotoaparatom uhvatim svaki nebitno važan moment i učitam ga na mreže. Ne naprežem se od ambicije da sve odradim perfektno, ne slovi mi ko prije toliko efektno nominacija za životno djelo. Sagorjelo je u meni uvjerenje da vrijedim koliko skupim, koliko imam, koliko kupim ili na račun strpam. Želja za promaknućem eksplodirala je i pretvorila se u prah. Isprak s rukava intenciju da više ikom išta dokazujem. Nikom čovjek u meni od sad pa nadalje nema potrebu da dokazuje kako je vrijedan poštovanja. Sva silovita opravdanja i nastojanja da se svidim, pa barem svima. Sva glazba mog sepstva, pretrpana bitovima želje za kontrolom, konačno je prestala svirati. Dezinficiram svoj život od infekcije, moranja i trebanja. Za sljedeća 32 života sam ih naštrebala. Čistim svoje tijelo od krivnje i srama, ispirem um od anksioznosti zbog sutrašnjeg dana u kojem ne znam što mi slijedi. Nikom ništa ne dugujem. Samo sebi. Slobodno.